Za visoke temperature ovog ljeta pobrinula se nezamjenjiva Lidija Bačić. Dođite i zabavite se na njenim odličnim koncertima. 22. srpnja Kali, Ugljan. 23. srpnja Višnjan. 24. srpnja Otok, Sinj. 29. srpnja Slano. 30. srpnja Vir. 11. kolovoza Nin. 12. kolovoza Senj. 13. kolovoza Turnišće. 20. kolovoza Đakovo. 21. kolovoza Barban. 26. kolovoza Radovnica. 27. kolovoza Karlovac. 3. rujna Ludbreg. 10. rujna Voloder. 14. rujna Vinkovci. 24. rujna Zlatar. 1. listopada Vrhnika.